Akvatika je mjesto koje pruža različite mogućnosti edukativnog, kreativnog i zabavnog izleta za cijelu obitelj. Među njima je i hranjenje kornjača koje se odvija svakog dana u 12 sati tijekom kolovoza. Za svoje posjetitelje Akvatika rado organizira dodatne sadržaje, među kojima se vrlo dobro prihvaćenim pokazao i ovaj vezan za hranjenje kornjača. Kao i većina ostalih programa, i ovaj je primarno poučan i koristan. Pa evo, primijetili smo da jako puno djece gura ruke unutra, vadi kornjače van, pa smo došli na ideju da ih malo educiramo zašto se to ne bi smio raditi. A prvenstvena ideja je bila ta da se malo raširi znanje o tome koliko su ove invazivne vrste uvezene iz Amerike zapravo opasne za naše ekosustave. Svi znamo barem jednu osobu koja doma ima akvari pa kaže joj, kornjače su mi dosadile, budem ih pustio. To je najgore što možete napraviti definitivno, zato što su te invazivne vrste na gotovo istim, ako ne na istim staništima kao naša autohtona, recimo barska kornjača, puno se bolje prilagođavaju, jako su agresivne, jako su teritorijalne i pošto su samim time i veće, fizika nalaže da će naravno izgurati ove naše sa njihovih staništa na kojima su već tisućama godina. Biodiverzitet, odnosno bioraznolikost u Hrvatskoj općenito vrsta je ogromna jer smo na tako povoljnoj geografskoj poziciji i to bi trebalo očuvati eto, na neke načine koje možemo i sami primjenjivati ovako nekakvim edukacijama, barem malim. Znak da se životinje ne smiju dirati vidljiv je svima, ali važno je znati zašto. Hranjenje se isto odvija u strogo kontroliranim uvjetima i s hranom primjerenom za određenu vrstu. Ne smijemo ih dirati i zato što sve kornjače potencijalno na sebi imaju bakterije roda salmonela, koji svi znamo što uzrokuju, dakle salmonela nije baš neka vesela bolest. Osim toga imaju jake kljunove, znači nemaju zube, a taj jaki kljun može biti toliko snažan da može pregristi čak i kožu, prst manji ili nešto, jel? Ozlijedita isto tako, bilo koja divlja životinja u prirodi ne voli biti dirana, isto mi ne bismo voljeli da nam dođe neki divi, da nas okreće na opačke, da nas mazi, ne znam šta sve ne, pa eto, to je isto jedan od razloga. Naša barska kornjača, pitali ste me za hranjenje, u početku života najviše jede meso, evo ovako manje ribice, ne znam, nekakve još organizme u vodi, uz vodu, a kasnije što je starija više jede biljke. Čančara koju možete naći u Dalmaciji, pretežito se hrani biljem, ove američke jedu isto mesno-biljnu prehranu, to je nekakva kombinacija, eto. S djecom je inače lako i lijepo raditi jer oni upijaju kao spužve, pa su i ovoga puta puno naučili. Naučio sam mnogo toga novog. Tamo smo hranili ribe. Naučio sam nešto o barskim kornjačama i koliko sam čuo, one su malo agresivne. Valjda su to bile barske kornjače. I malo smo hranili smo ih sa nekakvim kao recimo zobicama i ribama. Da. To. Što je onako značajno još da ih, zašto ih se ne smije dirati? Pa, zato što one vas mogu grisnuti, a i boje se. Teta nam je isto rekla da sigurno im ne bi lijepo da im dođu neki divovi, onda ih prevrtaju i to sve. Ajde ti meni reci kako su ti se svidjele ove kornjače. Ja sam hranila kornjače i ribice. Uh-huh. Što papaju te kornjače? Kornjače papaju ribice. Uh-huh. Male ribice. Jesi zapamtila kako se zovu? Ne. Hoće nam reći Emel, ajde Emel ti reci. Zovu se papaline. Uh-huh. I mogu oni to dobro zagristi, jel da? Da. Ali da, i baš su jake. Jako zabavno i poučno može biti i svima ostalima koji ovo mogu doživjeti svakoga dana točno u podne tijekom cijelog ovog mjeseca.